Ovim izdanjem dijela u 4 knjige obuhvaćeno je 17 zasebnih proznih i poetskih dijela i 3 posebna izbora Vladimira Nastića. Prvu knjigu dijela čine pjesme koje su nastale objedinjavanjem Nastićevih pjesama, odnosno Nastićevog izbora Gluve stope iz zbirke pjesama Uzalud djecaju zvona. Drugu knjigu dijela čine romani Simatovi budni snovi i Sve što oko vidi. Treću knjigu dijela čini Nastićeva proza za djecu i omladinu. To je kratki roman Tako smo rasli i zbirka priča Imamo Vuka. I četvrtu knjigu dijela čini roman Mrtve se pomiču u sjene, kome su pridodati jedan autobiografski tekst, jedan autopoetički intervju sa nekoliko kritičkih osvrta na Nastićevo književno stvaralaštvo, uglavnom prozno. Napominjem da su dijela objavljena 2007. godine i da je tada navršeno 50 godina književnog rada stvaralaštva, tada dakle živog Vladimira Nastića, a znamo da je ovaj književnik umro. Moja poetika, to je moj život, kaže Vladimir Nastić. Sve što sam napisao vezano je za moj lični nemir, za svijet djetinjstva i svijet mladosti. Ispisivao sam gorke stihove o zavičaju, sudbinu pojedinca osjetio sam veoma rano. Moja proza je tipično lirijsko djelo prožeto ironijom. Roman za djecu Tako smo rasli može se nazvati i roman bajka. Nekoliko odvažnih dječaka želi da osjeti avanturu, a čudljiva, tajanstvena priroda planine je primaran prostor za doživljavanje. Roman Simatovi budni snovi napisan je u prvom licu, ali se ne može uzeti kao autobiografski. Rat je sjećanje koje traje i u svijesti i u podsvijesti. To sjećanje bitno određuje sudbinu glavnog junaka Simata. U suštini to je traganje za identitetom, zavičajem, za spaljenim ognjištem. Junaku prvog romana Simatovi budni snovi Nastić u sljedećem romanu Tako smo rasli dodjeljuje neke nove doživljaje ili ga podsjeća na stare. Glavni junak Simat Stokić je neadaptiran čovjek koji se u svijet odmetnuo glavom bez obzira i koji je shvatio da taj svijet ili nije za njega ili on nije za svijeta. Taj svijet koji nije za Simata ili Simat nije za svijeta jeste grad pun hladnih građevina kao i hladnih ljudi, odnosno to je grad pun sveg zla i sveg nemorala. Dakle, rat je jedna od obsesivnih literarnih tema. Sudbina narodna i pojedinca jeste tema i efektnog naslova Imamo Vuka, zbirke dakle za djecu, zbirke priča. Ova zbirka priča je u stvari samo nastavak dječjeg romana Tako smo rasli. Likovi djece u ovim pripovjetkama nisu prikazani u prvim ratnim linijama nego u zaleđu, ali su u veoma bliskom dodiru sa neprijateljem i sa izdajicama. Ratni vihor, odnosno rat je ovdje i okvir za jednu krvavu dramu siromašnog djetinjstva. Vladimir Nastić se ogledao i u romanesknoj formi i to pokazuje njegov roman Mrtve se pomiču sjene. Ovaj kratki roman je prozna ekspresija od jednom segmentu ratne zbilje i po tome on se ubraja u poslijeratne bosansko-hercegovačke proze koju je Radovan Vučković veoma lijepo nazvao subjektivistička ratna proza u kojem je glavni junak i ratnik. Fabula ovog romana može se ispričati u nekoliko rečenice. Roman počinje pogledom u umobolnu svijest Jovane kojoj su ustaše ubile muža, a zatim bacile u jamu, a kojoj je dakle partizanski vojskovođa Petar Grubež strijeljao kćer jer je ljubovala sa neprijateljem. Zatim se u nekoliko slika govori o ustaškom masakru, četničkom pokolju i nekontrolisanom bijesu pobjednika koji je iskazan u liku Petra Grubeža. Kročivši vrlo rano na poetsku scenu, Nastić ostaje pjesnik svoje Hercegovine, pa čak i onda kada priča o urbanim dijelovima Sarajeva. On je ponikao na kamenu i on pjeva kamenu i o kamenu, kamenim mislima i kamenim snovima, kamenim srcima i kamenim tijelima, kamenu za pod glavu i kamenu u ruci. Simbolika Nastićeve poezije je široka, inspirativna, Nastićeva u svakom pogledu.
Nastić je pravi rodoljubivi pjesnik u punom značenju te riječi ili kako to Ranko Popović veoma lijepo kaže, on je istinski Šantićev potomak. Zadnjom knjigom poezije Uzalud nebesa plaču on je rekapitulirao svoj dotadašnji pređeni poetski put, jer uzalud nebesa plaču. Čak ni nebeske suze ne mogu da ugase ognjište poezije.